a u kineskom paviljonu Zagrebačkog velesajma održava se izložba egzotičnih životinja Akterfest. Tradicionalno već 10. godinu zaredom vrijedni volonteri Akterfesta djeluju humanitarno i pomažu najugroženijima u društvu. Kako izgleda spoj neobičnog hobija i humanitarnog rada, na izložbi je provjerio naš kolega Leon Čuljak. Kineski paviljon Zagrebačkog velesajma okupirale su zmije, gušteri, egzotične ribe, kornjače i pauci. Traje Akterfest, humanitarno-edukativna izložba egzotičnih životinja. U principu to je izložba koja prikazuje akvarističke i terarističke životinje, odnosno životinje koje se drže u akvarijima i terarijima, te na neki način pokušavamo educirati postojeće i potencijalne korisnike ovog lijepog hobija, u principu kako da se pravilno odnose prema tim životinjama. 50-ak volontera brine kako bi sve prošlo u najboljem redu. Više od 600 egzotičnih životinja i različita natjecanja posebno su zanimljivi školskim i vrtićkim grupama. Popularizirati hobi, educirati, a posebno humanitarno djelovati, 3 su komponente koje krase ovu izložbu punih 10 godina njenog održavanja. Rekli su nam da ovo je jedinstvena izložba u svijetu koja spaja taj 3 komponente u jedno. Da, znači svi su ovdje volonteri, ovdje nitko nije plaćen za svoj rad, svi ulažu svoj rad i svoj trud da bi pomogli na kraju djeci na vrhuncu. S domom za nezbrinutu djecu Svete Terezije od Maloga Isusa sa Zagrebačkog Vrhovca ostvarili su odličnu suradnju. Prošle godine mališanima su donirali 70.000 kuna. Djeca u dječjem domu imaju ribice za kućne ljubimce, tako da smo baš nekako se sa časnim sestrama sprijateljili i odlučili i ove godine sav zarađeni novac dati njima. Kad smo krenuli u principu prvi put, išli smo gledati kome smo mogli pomoći. Prve godine krenuli smo sa jednim usisavačem. Kupili smo usisavač za nezbrinutu dječicu. Od onda u principu do danas koliko god možemo pomažemo. Znači i u sklopu ove manifestacije, ali i kroz nekoliko humanitarnih akcija koje radimo tokom godine. Izložbu Akterfest možete pogledati još danas do 20 sati u kineskom paviljonu Zagrebačkog velesajma. Podržite svojim dolaskom ovu vrijednu humanitarnu izložbu.